18 sati i 50 minuta počinje prvi dnevnik RTV-a. Evo što iz njega izdvajamo. Novi pokušaj vlade. 3. maj hrvatskom investitoru nova je ideja. Radnici i dalje skeptični. Potvrđena optužnica. Željka Marković i djelatnici inspektorata na suđenju. Čeka se suspenzija. Pročišćivač voda. 3 mjeseca prije roka u Ičićima u rad pušten uređaj vrijedan gotovo 42 milijuna kuna. Oaza otpada. Uoči zelene čistke provjerili smo kako napreduje kartiranje otpada. Visoke najamnine. Istražili smo kako unajmiti stan. Rijeka skuplja od Zadra i Splita. Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Najavama vlade o tome da će riječko brodogradilište do 1. srpnja 2013. biti konsolidirano i privatizirano, radnici previše ne vjeruju. Poučani lošim iskustvom sa pričom o sigurnom preuzimanju škvera od strane Danka Končara, 3. majci nisu optimisti kada je u pitanju novi pokušaj vlade sa pronalaskom investitora iz Hrvatske koji bi uspio spasiti brodogradilište. Hrvatska vlada tražit će za privatizaciju 3. maja novog investitora u Hrvatskoj. Po uzoru na samoborski div koji je ušao u Brodosplit, isti model primijenio bi se i u Riječkom škveru. Ova cijela priča je najmanje bila potrebna 3. maju. Ova privatizacija, takozvana privatizacija, takozvano rješavanje problema brodogradnje se toliko dugo vuče i to je dosta onemogućilo ugovaranje novih poslova. Nama je sad najveći problem zapravo ugovaranje novih poslova. Radnicima je dosta praznih priča i obećanja. Žele što žurnije rješenje problema. Radničko vijeće 3. maja cijelo vrijeme dosljedno govori da privatizacija nije nikakvo rješenje i da nam je dosadilo govoriti argumente protiv privatizacije. Neka oni koji govore za privatizaciju izvuku argumente poput Diokija, Željezare Split, Željezare Sisak, pa neka onda oni pričaju šta bi to dobro donijela ta privatizacija. 3. majci u teškoj situaciji vrijedno rade i nadaju se da će i u vladi krenuti njihovim putem i pomoći spas brodogradilišta. Mi stalno radimo, mi stalno moramo proizvoditi brodove, mi stalno nemamo dovoljno novaca za to i svako toliko očekujemo od države pomoć u toj našoj proizvodnji, pa sad očekujemo i u tom restrukturiranju. To što je privatizacija izašla tako kako je izašla ne znači da se ovdje treba prestati raditi. Nama je zapravo isto. Nude i rješenja privatizacije, odnosno načine kako se sve može dobro završiti za sve radnike. Država bi trebala biti ta koja će zadržati brodogradnju, putem brodogradnje generirati dobitke u državni proračun, znači cijelu okosnicu brodogradnja mora činiti oko razvoja gospodarskog Republike Hrvatske i to je jedina istina koja znači treba biti izrečena. Nikakvi privatni investitori, jer mislim da u ovom trenutku privatni investitori koji budu dali ponudu za 3. maj neće dati ponudu koja zapravo znači spas brodogradnje. Bilo kako bilo, nakon sutrašnje sjednice vlade, puno toga oko privatizacije 3. maja biti će puno jasnije. Potvrđena je optužnica protiv Željke Marković i djelatnika Riječke podružnice Državnog inspektorata zbog zloupotrebe položaja i ovlasti, primanja i davanja mita te protuzakonitog posredovanja. Gradonačelnik Obersnel danas nije bio dostupan za komentar, no ipak se saznaje da će postupiti sukladno zakonu o lokalnim službenicima te da će uslijediti suspenzija za ravnateljicu direkcije poslovnih objekata Željku Marković. Podsjetimo, Markovićka je davajući u zakup gradski poslovni prostor eliminirala ponuđače kako bi prostor pipao kćerki optužene Biserke Gregorović, a navodno je slične ustupke radila i riječkom slikaru Klasi Grdiću, nakon čega je dobila i dvije vrijedne slike na poklon. Danas je u Ičićima svečano pušten u rad uređaj za pročišćavanje otpadnih voda. Radovi su završili 3 mjeseca prije roka, a riječ je o prvom stupnju pročišćavanja. Vrpcu su prerezali ministar poljoprivrede Tihomir Jakovina i opatijski gradonačelnik Ivo Dujmić. Nešto manje od 42 milijuna kuna vrijedan pročišćivač vode prvog stupnja pročišćavanja od danas je u prometu. Testni će period trajati godinu dana. Za sad u ovih 8 dana. Koliko je on u pogonu, mi smo izuzetno zadovoljni. Ako to uspoređujemo sa nekim drugim klasičnim objektima gdje to je kao neko malo dijete. Sad ono u početku ima neke svoje probleme i zaočekivati je da ih ima. Međutim, u ovih 8 dana su oni toliko minorni da smo mi stvarno svi skupa jako zadovoljni. Radovi su završili 3 mjeseca prije roka, ali zato što su trajali čitavu godinu. Prekida nije bilo ni u turističkoj sezoni, a zbog radova kasnio je i ministar. Zapali smo zapravo na prilazu ovdje nekih pola sata zbog zaustavljenog prometa na cesti, ali to je zbog radova.
50% financirano iz zajma Međunarodne banke za obnovu i razvoj, 24% iz državnog proračuna, 20% iz proračuna jedinica lokalne samouprave i 6% iz Hrvatskih voda. Ja se moram zahvaliti svim građanima, dugo godina se to gradilo, bilo je zastoje u prometu, nervoze, ali na kraju je rezultat čisto more. Ovo je najvažniji uređaj. Jer je to investicija i u turizam. Ovo štiti našu Liburnijsku rivijeru, našu Opatiju, naš turizam. More je sad puno čišće nego prije i prekrasno. Ministar je naglasio da je Hrvatska u samom vrhu Europe po kvaliteti i zalihama vode i da je projekti poput ovog štite. Mogu naglasiti da i u ovoj godini i moje resorno ministarstvo, ali prije svega Hrvatske vode koje se nalaze u njegovom sastavu, imaju dosta ambiciozan plan, govorimo negdje oko gotovo 2 milijarde kuna investicija, što po projektu Jadran 5, što u unutarnjim vodama. A projekt Liburnijske kanalizacije ide dalje. Ekologija, to je ulaganje u našu budućnost. Zbog toga grad Opatija nastavlja ulaganje u mrežu odvodnje Liburnijske kanalizacije i mi ćemo biti prisutni i narednih godina u Opatijskom zaleđu, ali centar grada je završen. Druga faza pročišćavanja bi se trebala realizirati do konca 2018. godine. Kartiranje otpada znači lociranje otpada u prirodi i njegovo smještanje na internetsku kartu. Proces je jednostavan, a vrlo bitan, posebno uoči velike akcije Zelena čistka, jedan dan za čisti okoliš 21. travnja. Obišli smo Viškovo koji umjesto zelenom oazom možemo zvati oazom otpada. Evo, na taj način evo, možemo geotagirati fotku sa GPS-om i imamo apsolutne mjere gdje smo. Proces kartiranja ne može biti jednostavniji. Jednostavnije je i od same organizacije velikog vozila, ljudi, ukrcavanja i iskrcavanja otpada u prirodu. Biće da su jednostavno ljudi ovdje, da im je prva ideja riješiti se vlastitog otpada ovdje, umjesto da nazovu Metis i da oni dođu besplatno po njihovu otpada. Ne samo da se ovako narušava vizualni izgled šume, već sami sebe trujemo. Pošto je ovo osjetljivo tlo, pošto ovdje je krš, vjerojatno dolazi do voda. Žalosno je da Hrvatska i na ovom području zaostaje za svijetom. Naši susjedi u Sloveniji, ja mislim da su mnogo svjesni od nas. To se može vidjeti i na toj karti gdje se mapira. A dovoljno se samo malo prošetati i obilje smeća leži u svakom grmu. Ono što nam treba da bi smeće ucrtali na internetskoj karti, odnosno kartirali ga, je GPS ili mobitel. Znači, mi smo na ovoj lokaciji, jako je jednostavno, trebamo samo označiti putnu točku u označi putne točke, spremiti i to je to. To je sav proces. I onda na prvi kompjuter. Lokacija se sa GPS-a prebacuje na web stranicu www.letsdoitworld.org. Tamo pogledati instrukcije jer ima posebne za svaki od tih gadžeta i aplikacije su besplatne. Kartiranje je posebno važno ovih dana uoči velike akcije čišćenja Zelena čistka koja će se održati 21. travnja. U Rijeci je potražnja stanova za iznajmljivanje vrlo visoka što ne iznenađuje obzirom na status studentskog grada. Teško je međutim studentski budžet prilagoditi visokim najmovima, a cijene su niže jedino u prigradu koji ipak zbog udaljenosti od fakulteta studentima nije primamljiv. Vlasnici agencija za nekretnine predviđaju budućnost gdje će najmoprimstvo biti samo za one sa boljom financijskom konstrukcijom. Studentima je studiranje skupo, a uzmu li se pritom u obzir cijene najamnina, situacija nije obećavajuća. Najamnine? Su visoke. Skupe, da. Jako skupe. Za studente bi trebalo biti pristupačnije, da. Ja mislim da je svakome puno tako, nekih 300 eura cirka najamnine. Rijeka je, koliko ja znam, skuplja dosta što se toga tiče nego Zadar i Split. Što se tiče Rijeke, ona je studentski grad i područja Trsata, Vežice, da ne kažemo ovih dijela vamo, znači oko studentskih tih centra, oni su kao takvih skuplji. Iako su cijene najamnina na velikom dijelu riječkog područja unatrag dvije godine pale za 20-30%, faktor neuključenih režija u taj iznos situaciju ostavlja u statusu quo. Ja sam relativno jeftino prošla, ali režije su dosta skupe. Takvi stanovi su morali ići drastično smanjivanje cijene najamnine, jer teško je kao takvo jako veliki budžet, naročito studentima koji iznajmljuju, iako njima to dobro dođe da imaju centralno grijanje, ali veliki udar na budžet njihovih roditelja.
Teško je dati generalni pregled hrvatskog standarda što se tiče iznajmljivanja stanova, jer osim lokacije, uređenja, puno je segmenata koji određuju cijenu. Tako se i u Rijeci jeftinije može proći samo u prigradu. Drugi dijelovi grada gdje nema, naravno tamo čak, da ne kažem i ruralni kraj, nemate kome ni iznajmiti više, budemo iskreni. Tako da cijena nije ono kao niska, već ono niža od džabeka. Mnogo puta čuli smo da se sve opravdava situacijom u državi, ali na kraju uvijek ostanu dvije strane. Oni koji žele lakšu i izvjesniju budućnost i oni koji obzirom na iskustvo na ništa ne gledaju sa optimizmom. Trebalo bi se nekako gledati da se malo lakše studentima, jer stvarno nije lako. Nema šanse da se više tu negdje nešto spusti. Šta će biti u budućnosti? Vjerujte, nije uopće ružičasta. Po prvi puta u Rijeci će se održati Međunarodni kongres studenata. Studentski zbor Sveučilišta u Rijeci okupio je više od 70 studenata iz Hrvatske i zemalja regije, a kongresu će prisustvovati i stručnjaci iz područja obrazovne politike. Cilj nije još jedno puko okupljanje, već stvaranje policy strategije koja iz perspektive studenata nudi smjernice za poboljšanje kvalitete visokog obrazovanja u Hrvatskoj. Da su studenti partneri u upravljanju visokoobrazovnim sustavom i da najbolje znaju njegove prednosti i mane, dokaz je prvi riječki Međunarodni studentski kongres. Analizirat će se postojeće stanje hrvatskog obrazovnog sustava i sama pozicija studenata. Kongres je zamišljen kao tip raznih radionica, izlaganja studentskih radova na temu obrazovne politike i okruglih stolova stručnjaka u području obrazovne politike u Hrvatskoj. Naravno, sudionici će biti iz različitih zemalja gdje će se raspravljati o njihovim iskustvima i da vidimo ko je riješio neke probleme tko ih još uvijek ima. Sudjeluje 100 ljudi, bilo kada je riječ o organizatora, bilo kada je riječ o volontera i 60 prijavljenih sudionika iz različitih zemalja, Srbija, Crna Gora, Bosna i Hercegovina, Slovenija, Mađarska. I to su sve studenti koji znači rade, sudjeluju u radu sveučilišta, sudjeluju u studentskim organizacijama, ali i studiraju, recimo, bave se obrazovnom politikom, studiraju nešto na političkim znanostima ili na filozofskom fakultetu koje je usko vezano za takav način, odnosno visokoobrazovnu politiku. Neće sve ostati na razmjeni mišljenja i iskustava. Studenti će Vladi Republike Hrvatske i svima vezanima uz obrazovni sustav ponuditi i konkretna rješenja. Sada kada izlazimo na tržište rada, znamo najbolje što nam je falilo u obrazovnom sustavu. I na taj način ćemo zapravo i predstaviti cijeli ovaj kongres. I na kraju kongresa planiramo jednu publikaciju gdje će biti novi policy dokumenti, gdje će biti nove strategije, gdje će biti zapravo rješenja koja studenti nude za probleme u kojima se nalazi visoko obrazovanje. A pratit će ih i stručnjaci iz područja obrazovne politike, između ostalih pomoćnici ministra znanosti, obrazovanja i sporta. Punu im podršku daje i sveučilište. Žele svojim doprinosom, dakle svojim sudjelovanjem, pomoći u daljnjem razvoju sveučilište, u daljnjem razvoju bolonskog procesa. I ko može biti sretniji od rektora sveučilišta kad studenti to rade i to rade na jako dobar način. Kongres će se održati od 29. do 31. ožujka na Filozofskom fakultetu u Rijeci, a prisustvovati mogu svi zainteresirani. Od sutra pa do 25. Rijeka je domaćin još jednog proljetnog sajma. U izložbenim prostorima predstavit će se 110 izlagača iz Hrvatske, a građanima će ponuditi proizvode iz područja građevinarstva, automobilske industrije, gastronomije, obrtništva. Ulaznica za sajam prodaje se po cijeni od 10 kuna. Od sutra započinje sezona sajmova u Rijeci. Otvaraju se proljetni sajmovi. U naredna 4 dana svi zainteresirani moći će vidjeti što je novo u području graditeljstva, automobila, lova, obrtništva, gastronomije. U najvećem dijelu to su hrvatski izlagači i tendencija je da ino kompanije, iako dođu na sajam sa svojim proizvodima, uvijek dolaze preko uređenog tržišta, znači preko domaće firme koja ih zastupa na tom tržištu jer koja puno lakše u stvari i funkcionira na takvom tržištu. Brojni noviteti bit će predstavljeni u okviru sajma automobila. Imamo i nešto hrvatskih premijera, tu je Land Rover sa Evokom koji ima hrvatsku premijeru, tu je Suzuki Swift Sport. Ima puno još ostalih vozila koje su imaju ili facelift ili poboljšani motor ili to naši vozači su jako dobri znalci pa će znati to prepoznati. Lovna ponuda, odjeća, obuća, knjige predstavit će se u okviru lovačkog sajma, a svi zainteresirani u subotu će imati priliku sudjelovati i na okruglom stolu. Tema vezana za vođenje lovno-gospodarskih osnova u našim lovištima, tako je to vodi stručnjaci, bit će prisutni i voditelji lovno-gospodarskih osnova i predsjednici društava,
i tajnici društava kako bi evo saznali neke novosti vezane za izmjenu zakona, vezane za vođenje lovačkih društava. I taj okrugli stol bit će u 10 sati u subotu, a za vrijeme trajanja okruglog stola imat ćemo tu ispred ulaska u sajam kotlić i jadu, gdje će negdje 12-13 ekipa lovačkih društava pripremati lovački kotlić. Na jednom segmentu Lovački savez naše županije će postaviti dioramu koju će izvući, u stvari na neki način to će biti jedan dio stalnog postava Lovačkog muzeja, Lovnog muzeja sa broda na Kupi, u kome će mališani moći vidjeti u stvari na neki način uživo kakvi su to u stvari, kakva je to divljač koja obitava u našim šumama. Na sajmu će i proizvođači gastro segmenta predstaviti delicije zeleno-plave županije, pratit će ih i udruga Vinara Žlahtina. Bit će proizvođači 15 slagača s naše županije Primorje, otoci, Gorski kotar, gdje će predstavljati se autohtoni proizvodi od meda, likeri, gorki, slatki, maslinovo ulje, unikatni keramički proizvodi, delicije od lovanskog maruna. Izdvajamo i dvije izložbe, izložbu inovacija hrvatskih inovatora i keramike. No mali je to djelić svega što očekuje posjetitelje koji sajam mogu posjetiti do nedjelje 25. ožujka. Cijena ulaznice je 10 kuna. Stigli smo i do sporta. Rukometašice Zameta zadovoljne su sjajnom pobjedom na treće plasiranim Samoborom, ali istovremeno i žale za nesretno izgubljenim bodovima u susretu sa Pulskom arenom. U tom susretu prikazale su lošu igru, no s istim protivnicama uskoro se susreću u četvrtfinalu kupa. Dobra je to prilika za revanš. Dva gostovanja, dvije različite slike. Za mnoge neočekivana sjajna pobjeda protiv Samobora i propuštena prilika u Puli. Jedna utakmica koju smo praktički držali pod kontrolom, imali smo realne šanse, međutim odigrali smo u tim situacijama gdje smo trebali napraviti nekakvu prednost ili stići protivnice dosta grešaka kako u fazi obrane tako i u napadu, nije bilo prave realizacije i moramo reći da arena ono što se kaže zaslužno pobjedila. Što je bilo, bilo je. Zamečanke su u obje utakmice pokazale napredak forme. Nema vremena za plakanje, pred nama su nove obveze, ali kažem, u dva gostovanja dobili smo dva boda, bila ona vrijedna pobjeda u Samoboru koje su bile treće na tablici, gdje smo isto oni igrali jako dobro, da smo tu utakmicu ponovili u Puli sigurno bi bili puno zadovoljniji i sa dva boda bili pri vrhu tablice. Sa pulskim sastavom Riječanke se sreću vrlo brzo u utakmici četvrtfinala kupa. Tražit ćemo rješenje protiv arene već u srijedu, dakle danas, nakon 8 dana od današnjeg dana, da pobjedom u Rijeci, u što sigurno sam da ćemo se mobilizirati, da će igračice naše shvatiti greške i da ćemo se plasirati u Final Four. Dobre igre mladih zametskih igračica privukle su pažnju i izbornika mlade reprezentacije. Ono što nas je veseli, evo moramo to reći da smo evo u znači, našoj omladinskoj reprezentaciji četiri igračice, vratarka Strukar, Mila Toto, Plahinek i Ana Debelić, dakle dvije nove. I to je jedan uspjeh za nas kao stručni štab da smo ipak te mlade igračice usmjerili ka reprezentaciji. Zamečanke su odavno osigurale ostanak u ligi. Sada rasterećeno u preostalim utakmicama sezone, taj odličan dojam samo mogu još dodatno popraviti novim pobjedama. A što se vremena tiče, i dalje je pravi proljetni ugođaj. Temperatura u laganom porastu, u cijeloj regiji pretežno sunčano sa umjerenom naoblakom tek u Gorskom kotaru. U nastavku tjedna i dalje pretežno sunčano, dok za vikend očekujemo slabi porast naoblake. Vjetar slab do umjeren, sjeverozapadnjak, prema kraju tjedna jačat će i bura. Biometeorološke prilike pretežno povoljne. Poštovani gledatelji, bilo je ovo sve u prvom dnevniku RiTV-a. Hvala na pozornosti, u nastavku pogledajte emisiju Hrana i vino. Vidimo se u 22 sata. Doviđenja.